Riječ je o vrijednoj i čestitoj porodici, divnoj djeci i odličnim učenicima koji žive u neuslovnoj kući. Željeli smo da im pomognemo, kaže Jadranka Mić, predsjednica Kola srpskih sestara. Dodaje da je dio početnih sredstava stigao od Ministarstva uprave i lokalne samouprave, a nakon tog veći dio prikupljen na Svetosavskom balu koji je imao predznak humanitarni. Početkom januara organizovali Svetosavski bal, koji je bio humanitarnog karaktera, i sav prilog koji smo tad sakupili, bilo je nešto oko 2700 maraka, smo također priključili ovim ostalim sredstvima da krenemo makar da ove godine uradimo temelj. Mićeva je rekla da u ovoj akciji računaju na pomoć ministarstava, pomoć gradske uprave, ljudi dobre volje. Apel za pomoć uputila je danas i Zdravka Karlica, predsjednica organizacije Porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila grada Prijedora, koja je rekla da je riječ o predivnoj porodici kojoj baš treba pomoć. Presretna sam što je ovo krenulo, a nadam se i što bržem završetku. Ovo je zaista jedna porodica koja baš treba pomoć. To imaju divnu, šestero djece. Oni su mogli dobiti plac i na Urijama gore, na aerodromskom naselju, ali oni su htjeli da ostanu ovdje. Što je posebno jedna prava odluka i zaista ovim putem pozivam sve koji mogu na bilo koji način pomoći da pomognu. U ime svoje porodice svim donatorima, sadašnjim i budućim ljudima koji su inicirali gradnju kuće, zahvalio se Srećko Milinković. Žive teško, uglavnom od nadnice i dječjeg doplatka, pa je siguran krov nad glavom onaj koji ne prokišnjava, za njih je rješenje ogromnog problema. Bez pomoći dobrih ljudi kuću sami nikad ne bi mogli napraviti. Zahvaljujem se ljudima dobre volje koji to rade i koji pomažu to tako da ističu porodicama tim i na bar neki način da im malo uljepša život i tako. Akcija gradnje kuće za porodicu Milinković se nastavlja. Sredstva se mogu uplatiti na račun Kola srpskih sestara, građevinski materijal kao najpoželjnija donacija direktno dovesti u Crnu dolinu na mjesto gdje se gradi nova kuća. Izvođač radova je firma GP Knežević, koja je također dala svoj doprinos u gradnji kuće.